Na našu veliku sreću, ponovno se družimo s Marijem Čepekom. Danas ćemo pričati o namirnicama i njegovu poslu konzultanta, a s obzirom da se njegova tvrtka zove Oblizek, a istovremeno to je i desert koji ga je proslavio, možda je najbolje započeti razgovor receptom za Oblizek. Priča je vrhunske čokolade od 70%. Ako želite bolji mliječni okus, znači dajemo udjele i mliječne čokolade, vrhnja, jaja i to je u principu to. Jako malo je još neki dodataka, da li tu burbona, vanilija i tako dalje. Bit toga recepta je smrzavanje. Vi ih možete jesti okolo, ali su drugačiji. Brašna na čitavu smjesu, ne znam koji ide, nekih 15, mi ide 4 deke, što je ništa. Drugdje je negdje puta 2, puta 3, puta 4. I zato imate biskvitast ili takav fokus koji ste osjetili. Ako ovaj kolač mislite raditi kod kuće, naš je savjet da ga prvo probate u Vinodolu i shvatit ćete da ga nema potrebe raditi doma. No, vratimo se mi poslu konzultanta. Kako reagiraju ljudi koji su ipak šefovi kuhinje na savjete koje im daje netko tko nije dio izvornog tima? To je slika dosta je različita. To doslovce možete naći od toga ja sve znam i nema potrebe. Onda samo okrenemo priču. Danas ne znam ništa i učim svaki dan. Takvih je ljudi malo. Osobno situacija po restoranima, puno ljudi uopće nije shvatilo da treba pomoć. A te pomoći su u osnovnoj bazi ono što radiš svaki dan, ali radiš to loše. Znači, stvar je vrlo jednostavna. I ako uspijevate to objasniti ljudima da sa jednostavnim preokretima ili paženjem ili kulturom prema namirnici, održavanju toga, da ćete napraviti jako puno. Zamolili smo gospodina Čepeka za jednu kraću definiciju filozofije Čepekove kuhinje. Svježa namirnica, jednostavnost pristupanja toj namirnici i onda imate zadovoljno gosta. Znači, nema puno filozofiranja, nego samo idemo kuhat i onda imate zadovoljstvo, pun restoran i goste koji vas prate, ma gdje god vi to bili. Čuli smo u odgovoru, na prvom mjestu je namirnica, s čime se slažemo. Ali, kako naći pravu namirnicu? Tu pokušava se uvijek doći do izvora. A zašto je do izvora? Prva stvar je svježina namirnice. Druga stvar je ekonomski karakter, znači namirnice, gdje neko to uzme, preproda i živi se s njima isto. Isto koji sam restoran. Doslovce, šparoge, danas se čujem, bosiljka, kako šparoge kod Novog Vinodolskog, zatim zovete dole iza Zadra, znači goge, kako je kod Zadra, živite sa sezonom kako se događa. Volio bih da je ko u nekim zemljama vani. Ja te ljude moram sam tražiti ili doći nekako čudnim putevima do njih. Svi ovi festivali, sajmovi koji se događaju, uvijek im kažem probajte male ljude naći. Je meni to treba. Uvijek je, velim, otiđite Torino, Salon del Gusto. Nema jedan sir, nego 100. Nema jedna kobasica, nego 500. E to je ono što fali. Ovdje imam jednu bučinu koščicu, bučina koščica koju moram ići u Slavoniju po nju. Imam jednoga zasušeni paradajz, ideš na Brač po njega. E to je ono što fali Hrvatskoj. Sudeći po Marijevim odgovorima, mislimo da znamo kakav će biti i sljedeći odgovor, ali ipak ćemo postaviti pitanje. Na čemu bi se trebala temeljiti filozofija hrvatske kuhinje? Namirnice. Svježa, izvorna, sezonska namirnica, temeljena na dobrom maslinovom ulju, dobrom bučinom ulju, osim toga, sve one resurse koji su, sjećam se, 90. godina, Končanica, Daruvar. Zašto ne smuč? Smuča danas nigdje ne vidim. Imamo takve resurse koji su, mislim, preslabo iskorišteni. Nešto što je nekad bilo, znači uspijevali smo neke stvari raditi. Dobivao sam tada, sam radio u hotelu Palas, po 600 kila smuđa godišnje koje smo filirali. Sada ja tog smuđa ne vidim. To je samo jedan primjer. Druge stvari, mislim da su isto dosta još neiskorištene, ili riba. Neka riba od koja bi to moglo biti oslič. Zašto ne oslič da to ne bude nešto bolje? Oslič je zapostavljen jako. Dok je neka druga riba uzdignuta u nebo,
stvar je same termike pripreme. Jer vi od ostrića možete napraviti da to bude vrhunsko jelo. Jedna od stvari koje su nas oduševile kod Marija Čepeka je pristup namirnici koja mora biti vrhunske kvalitete, ali ne mora biti najskuplji njen dio. Kuhar koji nas je uz Čepeka oduševio takvim načinom rada je David Skoko, koji od primjerice jeftinije palamide napravi pravi gastro užitak. Kao što ćemo čuti od Marija, može se to i s drugim namirnicama. To je što sam vam sad malo prije rekao. To bih želio da bude od jedne palamide, od jedne, ne znam, najobičnije kinčuna. Po meni je to bit. Evo, primjer, boškarin. Svi bi htjeli imati file od boškarina. Pa ne ide to tako. Uzeo sam sasvim jednu drugu priču. Okrenimo priču, a zašto ne vrat, zašto ne plečka, zašto ne mišić? I napravio sam to da, evo, u tjedan i pol, dva, da smo prodali preko 200-300 porcija boškarina. Samo okrenut priču. Život na Šipanu, evo, salpa. Ljudi kažu da je to nula bodova riba. Da, ali salpa na Šipanu koju sam ja imao, napravio sam od nje instituciju. Da su se najprije lokalni ljudi smijali, ali kasnije kad shvati da tu salpu dobiješ za 30, a o radu iz uzgoja plati 60 ili 80 kuna. Ne shvaćam. Evo, to je ta priča. Messi, Ibrahimović ili Luka Modrić mogu imati loš dan. To će svi ljubitelji nogometa prihvatiti. Ali kad dođete u restoran i naručite svoje omiljeno jelo, malo će vas prihvatiti činjenicu da je glavni šef imao loš dan, pa je takvo i vaše jelo. Mi to kod Marija Čepeka još nismo doživjeli. Vjerujemo i da nećemo, ali kako druge naučiti da oni nemaju loš dan? Provodim priču tu kroz standardizaciju. Doslovce da ljudima dajete korake. Korak 1 do korak 5, korak 10, kako god. Slijede te korake i onda nema lošeg dana. Druga stvar je kontrola ljudi. Morate sa tim ljudima živjeti, disat, bivat. Ovaj posao prvenstveno živjeti morate. Jer ja ne znam to drugačije. Ako to ne živim, ako nisam s ljudima, onda to neću ni raditi. Eto, to je ukratko odgovor na ovo, kako bi to bilo s moje strane viđeno. Dakle, Hrvatska ima puno odličnih kuhara. Regija smo u kojoj dolazi puno stranaca i općenito imamo velike kulinarske potencijale. Možda još malo više istaknuti naše domaće namirnice i dobili bismo niz fantastičnih restorana. Pa to bi bilo odlično. I autohtonost, znači svaka svoja regijica, nek bude podregija. Moj kraj ima to. Pa ajmo krenuti. I to vrtiti. Ljudi su spremni na to. Primjer mi je Vinodol. Kad sam došao ovdje imali smo kartu sa 60 do 80 jela i to je bilo unutra. Krenuli smo najprije sa dnevnom kartom, zatim sezonski. Došli do toga da u prošloj godini smo bili restoran u Zagrebu koji je prodao najviše bijelog i crnog tartufa. Restoran koji nikad nije prodao bijeli i crni tartuf, svježi. Znači, ideja je da svaki restoran, ako se ozbiljno prihvati, posloži ekonomsku politiku kako će ju voditi, može biti jako dobar restoran. Da ne bi ispalo kako je u Hrvatskoj sve divno i bajno, zamolili smo Marija Čepeka da nam kaže gdje on vidi najčešći problem hrvatskih kuhara. Ono što uvijek velim da je problem Hrvatske, a to je još jedna stvar, ljudi ne začinjavaju jelo, ljudi ne znaju dotjerati jelo, ljudi ne znaju napraviti to da jelo bude dorečeno. I u tom smjeru imaš more ispred, a malo lupiš vegete, a ne mora. Eto.